Na čisto lice prvo nanosimo tekući puder True Match i to velikom četkicom od sredine lica prema van zbog efekta podizanja kože lica. Tekući puder utapkajte i na usne, a prijeđite i preko vrata i ušiju za ujednačenu nijansu tena. Korektorom True Match Le Crayon izvucite crtu od unutarnjeg kuta oka, pokrivajući i dio nosa, a zatim ga razmažite tanjom četkicom. Korektor uvijek ide nakon nanošenja tekućeg pudera i njime se pokrivaju tamniji dijelovi lica kako bi se ten ujednačio. Kombinirajući nekoliko boja i nijansi iz La Palette Nude sjenila za oči, gradacijom boja sjenčamo i nijansiramo kapak. Koristimo zemljane tonove i crnu, kombinirajući Sedefasta i mat sjenila. Tamnije nijanse nanosimo tik uz rub gornjeg kapka i lukar kade, a svjetljena unutrašnjost oka i cijeli kapak. Nježno blendamo kako bismo izbjegli upadljive prijelaze. Superstar Superliner koristimo za izvlačenje crte tušem od unutarnjeg prema vanjskom rubu gornjeg kapka u jednom pokretu. Ovaj tuš s aplikatorom u formi flomastera olakšava nanošenje tuša i manje vještim rukama. Pomoću tanke četkice i crnog sjenila dorađujemo rub, a olovkom izvlačimo i unutarnju crtu donjeg kapka za prodoran pogled. Nanosimo Superstar maskaru sa efektom umjetnih trepavica u dvije faze. Bijeli sloj će napraviti dobru bazu, učiniti trepavice gušćima, a zatim nanosimo crnu formulu i pomoću push-up četkice produžavamo trepavice. Maskaru nanosimo i na gornje i na donje trepavice kako bismo otvorili oko. Brow Artist Shaper olovku za obrve sa češljićem koristimo za sjenčanje i oblikovanje obrva. Bjeličasto sjenilo iz palete nanosimo odmah ispod obrva i na unutarnje kuteve oka. Rouge Pure Red by Blake iz ekskluzivne kolekcije nanosimo četkicom zbog bolje preciznosti. Dobra podloga i ujednačen ten preduvjet su za crveni ruž. Za kraj, potrebno je korektorom obrubiti usne kako bi se izbjeglo moguće razmazivanje i dobio bolji kontrast. I spremni ste za crveni tepih.